Od najranijih vremena kršćani vjeruju da je blažena djevica Marija bezgrešna, to jest da ju je Bog sačuvao od svake ljage grijeha od nastanka njezina života u utrobi majke Ane do njezina usnuća i uznesenja na nebo. U vrijeme visokog srednjeg vijeka, kada se u Europi pojavljuju različite vjerske sljedbe sa svojim naučavanjima, počinje se dovoditi u pitanje Marijina bezgrešnost. To jest, je li Marija okaljana iskonskim grijehom u vrijeme svoga začeća od Joakima i Ane? Rasprava o ovom pitanju vodila se početkom 14. stoljeća na najvažnijim europskim sveučilištima toga vremena, Oxfordu i Pariškoj Sorbonji. Franjevačku misao u raspravama zastupao je mladi Franjevac Ivan Duns Škot, koji je s 20 godina počeo predavati na Oxfordu, a na njegova predavanja hrlila je mladež iz cijele Europe. Osim što je Škot bio najveći kršćanski filozof toga vremena, bio je u isto vrijeme i veliki svetac. Htio je u svemu biti slika Krista i svetoga Franje. Veliki je naučitelj prvi put počeo braniti svoj nauk o Marijinoj bezgrešnosti na Oxfordskom sveučilištu. I one koji su sumnjali u ovo, Škot je uvjerio nepobitnim razlozima, te je cijelo sveučilište primilo taj nauk, a njegovu začetniku Škotu dalo najčasniji naslov – Marijin naučitelj. Oko godine 1305. franjevački general premjestio je Škota na Pariško sveučilište, koje tada bješe prvo na svijetu. U ovo doba drži značajnu raspravu sa neistomišljenicima, pobija njihove razloge, svojim oštroumnim razlaganjem zadivljuje i protivnike. Njegov poznati argument za bezgrešno začeće glasi: potuit, dekuit, ergo fecit. Bog je to mogao učiniti, pristojalo se da to učini i učinio je. Sorbonja prihvaća nauk franjevačkog učenjaka. Ovaj nauk postaje službenim naukom franjevačkog reda. Besmrtna slava Ivana Duns Škota sastoji se u prvom redu u tome što je on 6 vijekova prije nego je neoskvrnjeno začeće Marijino postalo vjerskim člankom ovu istinu jasno upoznao, branio i naučavao. Pobožnost prema Mariji bezgrešnoj, najvećom zaslugom Franjevaca, proširila se u cijeloj crkvi. Na velikoj skupštini Franjevačkog reda održanoj 1621. godine Franjevci su se zakleli i zavjetovali Bogu da će držati, braniti i naučavati da je blažena djevica bez grijeha začeta i da će taj nauk širiti među kršćanski puk. Konačno 8. prosinca 1854. Papa Pio IX. Bulom in Fabilis Deus proglasio je vjerskim člankom onu istinu koja je oduvijek tinjala u duši kršćanskoj po naravi marijanskoj. U buli je rečeno da je Bog Mariju divno obdario obiljem svih nebeskih darova uzetih iz riznice božanstva kako bi ona bila uvijek sasvim slobodna od svake ljage grijeha, te kako bi sva krasna i savršena imala onu puninu nevinosti i svetosti od koje je pod Bogom nezamisliva veća i od koje se ne može zamisliti da bi netko postigao veću osim Bog. To je bio trijumf neoskvrnjene djevice, ali je ujedno i trijumf franjevačkog reda i njegova vođe, Marijinog naučitelja Duns Škota. Ovaj nauk nekoliko godina kasnije potvrdila je i sama blažena djevica Marija kada je prilikom ukazanja u Lurdu kazala: ja sam neoskvrnjeno začeće. Ove riječi blažene djevice zadnja i konačna su potvrda nauke koja je u povijesti poznata i pod imenom Franjevačka nauka. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno začeće blažene djevice Marije. Mario, prijestolje mudrosti, moli za nas.